Ljubavno-poslovna priča između Sunmin Kim i Davida Horvata započela je kada su se 96. upoznali na fakultetu i zaljubili. Sunmin se nakon nekog vremena morala vratiti u Koreju, a vezu su održavali pišući pisma. U jednom od mnogih, David je nacrtao malog narandžastog lika Beidža, a njegova draga mu je po crtežu izradila igračku. Tako su nastale Ugly Dolls. Izgled očito nije bitan, jer su ove zanimljive igračke ovom paru donijele neočekivan profit. A mi vas u nastavku upoznajemo s jednom veselom poslovnom pričom. Vodimo vas u Luna Park. Šarena svjetla Luna Parka u mnogima odmah probude dijete spremno za zabavu. No nekima ovi strojevi, autići i vlakovi predstavljaju doslovno sve. Među njima i obitelj Berger, koja u ovom veselom svijetu živi cijeli svoj život. Selimo se svaki od 15 do 20 do mjesec dana. U ljetnim mjesecima smo onda budemo od 2,5 do 3 mjeseca na istoj lokaciji. Nomadski stil života ne bi mijenjali niti za jedan drugi, a stalna promjena životnog okruženja ne sprječava ih ni u obrazovanju. Iako vode naoko nestalan život, svi vlasnici lunaparkova u Hrvatskoj dobro su organizirani i međusobno se poštuju. Nitko drugi ko nije ovlašten i ko to ne zna raditi i ko se nije rodio u tom poslu ne može to tako kvalitetno obavljati kao mi sami. Rodili se u ovom svijetu ili ne, svakako ga posjetite kada se pojavi u vašem gradu. Osim što time pomažete obrtnike, barem na koji sad ćete zaboraviti brige i vratiti se u ono jednostavnije, nevinije doba. Službeno je završio natječaj za kreativno obrtništvo Moj motiv. Na natječaj su pristigla 63 projekta, a stručna komisija odabrala je 10 finalista koji su objavljeni na Facebook stranici natječaja. Nakon toga sve je bilo u rukama Facebook korisnika. U samo 2 tjedna trajanja aplikacije zabilježeno je 14.000 glasova, a iznos donacije dodijeljen je 3 projektima s najvećim brojem glasova. Prvo mjesto i donaciju od 100.000 kuna osvojio je Rogoz, proizvod obrtnika Zvonka Pošpajića, drvenarija Pošpajić i dizajnera Oaza. Druga nagrada od 85.000 kuna pripala je proizvodu Tribure, čiji su tvorci opet obrtnik Zvonko Pošpajić, drvenarija Pošpajić i dizajner Jakov Schreier. Treće mjesto s donacijom u iznosu od 65.000 kuna, ali i posebnu nagradu komisije u iznosu od dodatnih 50.000 kuna osvojila je Kaplja Kabanica, proizvod obrtnika Tomislava Cerovečkog, kišobranarstvo Cerovečki i dizajnerice Ane Rimac. Naši obrtnici i dizajneri i ovaj put su pokazali izvrsnu sinergiju koja je rezultirala vrhunskim proizvodima. Posjetite našu Facebook stranicu i doznajte sve što vas zanima o prilikama za poduzetnike i obrtnike. Lijep pozdrav, do sutra!